Stručnjaci kažu da njihov broj svakim danom raste. Prema nekim istraživanjima spominje se i brojka od 20.000 oboljelih. Njihovo je liječenje dugotrajno, a često na terapiju moraju čekati i po nekoliko godina. Prilog Ivane Franić-Marković. Iako im je Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje odobrio liječenje, oboljeli od hepatitisa C na početak terapije u Splitskoj kliničkoj bolnici čekaju najmanje 3 godine. Razlog je tomu naravno nedostatak novca. Mi na infektologiji imamo kvotu mjesečnu 130.000 kuna i ne možemo uključivati više nego što sad uključujemo. A to je otprilike između 3 i 5 pacijenata na pigilirani interferon i otprilike 10 pacijenata na konvencionalni interferon. Toliko otprilike uključuje još i gastroenterologija, što se skupa u najboljem slučaju za Split iznosi 30 bolesnika godišnje. Ako bi, dakle, uključivali 30 godišnje, onda nam za ove liste ovdje treba otprilike 3 godine. U želji da što prije počnu liječenje, mnogi oboljeli od hepatitisa C sami kupuju lijekove. Daniel Bakula radi liječenja je uzeo kredit. HZZO mu je odobrio terapiju konvencionalnim interferonom, no 3 godine čekanja Danielu je bilo previše. Odlučio je kupiti pegilirani interferon jer je čuo da je taj lijek znatno djelotvorniji. Jednostavno sam to odlučio, napravi gotovo, no, imao sam problema i u radu i što ja znam, zamarao sam se puno i srce mi je lupalo, jetra me probodala, tako da ovi... Da nisam imao puno velikog izbora, rekao sam to moram napraviti i gotovo, no nisam više ni gledao šta, znam, to mi je bilo najbitnije. Ako koristi pegilirani interferon, Daniel ima 85% vjerojatnost izlječenja. Injekciju je uzimao samo jednom na tjedan, pa je gotovo cijelu terapiju mogao normalno odlaziti na posao. Da je uzimao konvencionalni interferon, to ne bi bilo moguće. Ja sam znao čak i primi neću pa i čemu radio, no, zavis kao kad, no. Zna sam koliko puta, ja ono, pošto sam nemiran, onda ono, ja bi primao nešto kod da je nisam primio, ono, išta bi bilo dio, ono, samo da nisam ovi, ono, uopće ne bi mislio na to. Daniel je nedavno završio terapiju, stigli su mu i prvi negativni nalazi, no za konačnu potvrdu ozdravljenja treba napraviti još nekoliko kontrola. Sada se, kaže, mnogo bolje osjeća, međutim pred njim je još jedna borba, ona s administracijom. Od HZZO-a naime traži da mu vrate dio novca koji bi potrošili da se liječio konvencionalnim interferonom. Tamo je molba odbijena. Pisali smo molbe, poslali smo te račune, to u Zagreb i oni su to odbili. Ali mi ćemo i dalje biti uporni pa ćemo vidjeti. Valjda će ovi priznat ovi. Savjete za liječenje i traženje povrata novca za kupljene lijekove Daniel je dobio u udruzi Hepatos. Ondje se bore za to da svim oboljelima od hepatitisa omoguće liječenje pegiliranim interferonom, koji je trenutačno najdjelotvorniji lijek za tu bolest. Istina je da je svima omogućeno liječenje, samo ne sa ovom najučinkovitijom terapijom. Mislimo da se sa Hrvatskim zavodom za zdravstveno osiguranje će se uspjeti postići nekakav dogovor, odnosno da će kroz neko dogledno vrijeme taj pegilirani interferon biti omogućen svim oboljelima od hepatitisa C. Prema procjenama u Hrvatskoj trenutačno liječenje čeka oko 20.000 oboljelih od hepatitisa. Ovakvim tempom, ističu u Hepatosu i Splitskoj bolnici, te bi se osobe mogle izliječiti tek za 100 godina.